Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Ivica Penić, trener poslovnih vještina i osnivač Marinian Success Academy Zagreb. Ako ste zaposleni ili želite pokrenuti vlastiti posao, pokazat ću vam program koji će vam pomoći da brže, jednostavnije i povoljnije steknete znanja i vještine koje su vam potrebne za osobni, ali i poslovni uspjeh. Lekcije su kratke i jasne, lako se uče i još lakše koriste. Sve što trebate učiniti je pratiti ih na svom računalu, tabletu ili smartphone i koristiti u svakodnevnom životu. Kako se program izvadi i kako se prijaviti? Dođite, pokazat ću vam. E da, ako ostanete s nama do kraja, imamo jako vrijedan poklon za vas. Zato ostanite do kraja. Dobrodošli u prvu online poslovnu akademiju. U prvom modulu naučit ćemo vas kako svoje želje i snove pretvoriti u prave ciljeve. U drugom modulu pokazat ćemo vam kako postaviti i osigurati ispunjenje poslovnih ciljeva. U trećem modulu ćemo vam pokazati kako kvalitetno upravljati karijerom i osigurati napredak na poslu. Četvrti modul je rezerviran za poduzetništvo i ono što vam je potrebno za uspjeh. Na kraju, u petom modulu ćemo vam pokazati kako poslovni uspjeh pretvoriti u uspjeh u životu općenito. Program traje 44 tjedna. Dostavlja se putem vašeg e-maila. Svaki tjedan ćete dobiti jednu video lekciju, audio prijepis lekcije, link na online formular i PDF dokument. Izrada se vrši putem vašeg računala, laptopa, tableta ili smartfona. Mobilna edukacija je trenutno najveći trend u svijetu edukacije. Na vaš mobitel, dok ste u žurbi, možete dobiti video lekciju koja traje do 5 minuta. Linkove možete dobiti online formular koji možete ispuniti na licu mjesta i PDF dokumentaciju. Ako ste prezaposleni, stalno u nekoj žurbi, trebate samo 20 minuta tjedno kako bi rješavali ove lekcije. Ako imate financijski problema, ako ste prezaduženi, potrebno vam je izdvojiti samo 3 kune dnevno kako bi prisustvovali ovome jednogodišnjem programu. U sve ovo vam dajemo garanciju, isprobajte program 60 dana. Ako osjetite pozitivne promjene u svom životu, ako pomislite da program ne vrijedi uplaćenog novca, vraćamo vam cijelu investiciju. Registrirajte se već danas na www.mariniansuccessacademy.com. Ako pratite link, dođite na našu stranicu gdje imate video i prezentacija ovoga programa, odnosno Marinian Poslovne Akademije. Možete odabrati dva programa, odnosno dvije opcije, mjesečno članstvo za 94 kune ili gold članstvo za 556 kuna. U ovom drugom slučaju možete uštedjeti preko 1000 kuna. Bez obzira koji program odaberete, sistem plaćanja je isti. Klikom na naruči odmah, svoj odabrani program ćete staviti u košaricu za kupnju. Tu vam je izražena cijena, kao i PDV. Ukoliko imate kod za popust, možete ga upisati kako bi ostvarili popust. Dalje vam se nude dvije opcije za plaćanje, putem PayPala ili putem opće uplatnice. Ako odaberete PayPal, vodi vas direktno na stranicu PayPala gdje se morate logirati sa svojim username i passwordom. Provjerite program koji kupujete i jednostavnim klikom Pay Now ste izvršili kupnju svoga programa. Druga opcija je putem opće uplatnice, manualno, gdje vam se klikom otvara formular koji trebate ispuniti svojim podacima, iskazana je cijena i potvrdom narudžbe ćete dobiti e-mail za plaćanje putem opće uplatnice ili net bankinga. Također tu imate podatke za uplate ili plaćanje iz inozemstva, sa svim informacijama o programu, cijeni. Ok, evo me nazad. Da ponovimo, ako uložite samo 3 kune dnevno i 20 minuta tjedno, možete dobiti jednogodišnji program koji se sastoji od 44 video lekcije, 44 lekcije pogodne za slušanje u pokretu, MP3, 37 poslovnih vježbi i zadataka, 25 šablona koje možete odmah iskoristiti u svom poslovanju. Po završetku programa
ćemo vam sve to poslati u paketu na kućnu adresu. Uza sve ovo dajemo i nevjerojatnu garanciju od 60 dana za povrat uplaćenih sredstava. Zato prijavite se već danas i započnite svoju osobnu i profesionalnu transformaciju. E da, za kraj rekao sam da imamo poseban poklon. Darujemo vam dvije ulaznice za ljetni poduzetnički kamp koji će se održati u Splitu 13. do 15.9.2013. godine. Sve što trebate napraviti kako bi ušli u nagradnu igru jest podijeliti ovaj video na svoju Facebook stranicu. Ja sam Ivica Penić. Hvala vam što nas pratite. Nadam se da se vidimo Marinijom poslovnoj akademiji. A do tada, srdačno vas pozdravljam.